Dobar dan svima i dobrodošli u postupke rješavanja zadataka iz fizike. A sad trenutno ćemo proći kroz jedan relativno jednostavan uvodni zadatak vezan uz rad i kako se on računa. Znači, sedmi zadatak iz udžbenika u zadacima 3.1. Kaže ovako, po podu vučemo kutiju užetom koja je s horizontalom, zatvara kut od 60 stupnjeva. Dok kutiju vučemo putem od 15 metara, napetost na užetu iznosi 100 N. I sad pitanje je koliki je ukupni rad koji tako obavimo. Sad kako uopće izgleda ova situacija? Znači, mi imamo nekakvu kutiju i dotična kutija se nalazi vjerojatno na nekakvom podu, koji vjerojatno malo više dira, ali nije neki problem. I kaže, kasnije mi imamo ovu silu koja djeluje na dotičnu kutiju, jer u odnosu na horizontalu zatvara neki kut. Znači, mi imamo ovdje silu koja djeluje prema gore. I ta sila ovdje zatvara neki kut alfa, dok nam je smjer u kojem će se cijela stvar gibati na onu stranu. Sad ako se naprosto držimo formule za rad, kako smo rekli da bi trebalo ići, znači rad za ovu situaciju bi jednak bio umnošku sile na cijelom putu puta kosinus alfa, gdje je alfa ovaj tu kut gore. I ovo se u osnovi samo može ubaciti u formulu. Zašto? Zato jer kad pogledate vrijednosti koje imamo, mi imamo ovdje kut, imamo zadani put i imamo i iznos sile. Znači, oni nas u osnovi traže ako je alfa jednako 60 stupnjeva, ako je s jednako 15 metara i sila jednaka 100 N. Za cijelu ovu situaciju kakav je rad. E sad, ako krenemo samo ubacivati ove stvari gore, dobit ćemo s ove strane 100 N puta 15 metara puta kosinus kuta od 60. S obzirom da su sve mjerne jedinice već u startu u AC sustavu, ovo se samo ubaci u kalkulator i cijela priča izađe van na 750 džula. I ovo bi trebalo biti to. Znači, ovo je jedan jako kratki jednostavni zadatak. To je to za sada, vidimo se sljedeći put.